potpredsjednik vlade objasnio, 92% mjera provodima i prekosto. Oj, Isusa ti, Boga drago, kako je dosadan ovaj Plenković, e. Krdo beba s grčevima bi zaspala uz ovu govoranciju, e. Daj mi neku glazbu da se najde, ne daži, mate. Dobrodošli. Šta je ovo? Ok, ova glava, Jane, ovaj, hvala. A do večer i dobrodošli u 125. epizodu Primetime-a koju posvećujemo našem kolegi Juvenalu, koji 125. godine primjećuje kako kruh i igre drže Rimljane zadovoljne. Tako izgleda i nas. Reprezentacija nakon pobjede nad Španjolskom igrala danas popodne s Engleskom. Ne znam kako su prošli, jer je meni petak, ali moje molitve slavenskom Bogu da Bogu ostaju iste. Da Bog da sve izgubili. U hrvatskom nogometu ništa se promijenilo nije, osim što je Mamić prodao svima najveći đavolji trik u povijesti. Taj da ga više nema u hrvatskom nogometu i Dinamo. Pitali smo i Zagrepčane smatraju li da se na tribine vraćaju navijači upravo zato što se s Maksimira maknuo Zdravko Mamić. Nema više Mamića, stvorila se neka atmosfera. Prava ekipa je dobra. Ali to nije istina! Dinamo je prezimio u Europi, je, super, bravo vi, javite se kad dođete u četvrtfinale Lige prvaka, ali kako ste pobušili tu priču, svi, i vratili se na tribine, dok Maminju lova i dalje stiže, a on se malo oglasi preko svoje oglasne ploče sportskih novosti i objasnim vam kako je to sve njegova zasluga, ali on nije više u Dinamu, kažete. Riješena je dvojba jesu li Zdravko Mamić i Damir Vrbanović nepravomoćno osuđeni za izvlačenje 116 milijuna kuna iz kluba i dalje njegovi članovi kao i Zoran Mamić. Damir Vrbanović od 2013. Zoran Mamić od 2017. godine nisu članovi Dinama, ali ne zato što bi ih jedino statutarno tijelo koje to može, to izvršni odbor isključilo iz Dinama, nego zato što jednostavno nisu aktivirali dalje svoje članstvo plaćanjem članarine. Zdravko Mamić je u ovom trenutku aktivni član Dinama. Pa vi hrlite i dalje na tribine i zarađujte pare čovjeku koji traži treću rezervnu domovinu dok mu se sprema izručenje iz druge u prvu. Osječki županijski sud 30. studenog će ponovno odlučivati o prijedlogu USKOK-a da se bivšem čelniku Dinama Zdravku Mamiću odredi istražni zatvor u drugom slučaju za izvlačenje 200 milijuna kuna iz tog kluba. Vrhovni sud je prihvatio žalbu USKOK-a te ukinuo raniju odluku županijskog suda iz srpnja da se Mamiću ne odredi istražni zatvor zbog stava da protiv iste osobe ne može biti određen u dva navrata, u dva predmeta. Usprkos špekulacijama da bi zbog toga Zdravko Mamić mogao biti bliže izručenju Hrvatskoj, jer su kaznena djela koja mu se u drugom postupku stavljaju na teret su se dogodila nakon potpisivanja ugovora o međusobnom izručenju između Hrvatske i BiH, njegov odvjetnik Veljko Miljević za N1 to demantira. Je, demantiraš me, mantira, ali postoji ozbiljna mogućnost da nam BiH za Božić pokloni Mamića ukrašenog lisicama, osim ako... A tijekom poslijepodneva neki mediji u BiH javljaju da je Zdravko Mamić pobjegao iz Međugorja. Dnevnik.ba tako ekskluzivno tvrdi da je Mamić pobjegao u Ujedinjene Arapske Emirate. Nakon što je čuo da bi ga BiH mogla izručiti Hrvatskoj, potvrdio je za Dnevnik.ba izvor blizak obitelji Mamić. Kako doznaju, po njega je došao brat Zoran Mamić i zajedno su otišli u Ujedinjene Arapske Emirate, a za ovu vijest nema potvrde sigurnosnih organa BiH kao ni Mamićev branitelj. Da, šteta što ovo za sad nije stvarna vijest, ali mogla bi lako postati. Čujem da su Ujedinjeni Arapski Emirati baš prekrasni ovo doba godine kad nemaju potpisan ugovor o izručenju s Hrvatskom.
kako Emirati imaju samo jedno godišnje doba, to bi onda ukratko značilo da cijele godine ne izručuju Hrvatskoj. Ali mislim da bi se Zdravko sjajno uklopio u taj arapski svijet. Mogu bi, na primjer, usred Saudijske Arabije žvakati baklavu i galamit na novinare. Mučko jedno džubre! Proklet bio na Ramazan 2019. Proklet bio! Zadavit ću te kao Džamala Hašogđija, pa ću te zaklat, pa raskomadat na dijelove, pa te dijelove ubacit u solnu kiselinu, pa ću tu kiselinu zajedno s tvojim ostacima izlit u kanalizaciju, baš kao Hašogđija, ali tebi neću ništa. Džubre! E, a kad sam već spomenuo džubre, HDZ i predsjednica se ne prestaju podjebavati oko Marakeškog kompakta. HDZ je na svojim društvenim mrežama naglasio kako je Kolindi Grabar-Kitarović predsjednici izabranoj iz njihove stranke rejting prema Krodemoskopu pao zbog Marakeške avanture. Politički tajnik stranke poručuje tko se sukobljava s HDZ-om, pada mu rejting. HDZ se na društvenim mrežama hvali rastom rejtinga i naglašava pad predsjedničinog za 5,8%. Predsjednica Grabar-Kitarović uslijed Marakeške avanture izgubila je oko četvrtine pozitivnog dojma. Prijepor o takozvanom Marakeškom sporazumu, što bi moglo biti poučno za Grabar-Kitarović i njezine savjetnike, najvažnija je tema za samo 2,7% hrvatskih ljudi. Joj, pametnice moje male iz community managementa HDZ, a kako ste vi to lijepo šmozgali, to vaše podjavanje predsjednice, joj, vjerojatno ste sami sebi bili baš super dok ste to sastavljali, te se smijali sami svojim dosjetkama i vrhunskim statističkim analizama dok ste ispijali koktelčiće večer nakon toga. Samo, kako to tema koja zanima samo 2,7% anketiranih, kako ona uzme 5,8% rejtinga? Mislim, tjerate vodu na svoj mlin da bi udijeli packu zbog Marakeša, ali prozirni ste. Kolindi Grabar-Kitarović je više naškodila nabavka psa iz propagandnih pobuda, a koji je nekako nestao iz fokusa kamera, baš nekako nakon ove ankete. Nek neko provjeri kako se i tko se brine za tog psa. Jer siguran sam da ga je grdila jer je samo porušio rejting. Ko je zločesti pas? Ko je zločesti pas? Donesi mi rejting! Donesi mi rejting! I ne zaboravimo smrtni grijeh indiferentnosti na dječje molbe za dvoranom u Sikirevcima, na koje je samo pametno otpovrnula kako imaju livadu. Da, sreća Kolindina u tome da ovo nije 18. stoljeće i da za ovakve izjave neka jedu livade, samo padaju rejtinzi, a ne i glave u pletenu košaru. Hajde mi nama, predsjednice, objasnite što ne valja sa Marakeškim kompaktom i zašto ne idete u Marakeš. Kolinda Grabar-Kitarović napokon je otkrila zbog čega ne želi u Marakeš. Zato što se to iz dokumenta koji je trebao biti samo nekakav politički commitment, dakle naša zajednička želja da riješimo sva ta pitanja, pretvorila u programski dokument koji se uglavnom temelji na migracijama. Budući da su to konkretna pitanja, odluku je prepustila predsjedniku vlade. I ono što je posebno, neću reći da me brine, nego element koji mi malo nekako unosi od 9. mjeseca to pitanje jesam li ja osoba koja bi trebala ići tamo, je pitanje takozvanog review process. Dakle, bez obzira što bi to trebala biti deklaracija koja je neobvezujuća, svejedno će postati postupak kojim će se donositi izvješće o postupanju svake države. Ok, ako sam ovo dobro shvatio, njoj smeta što je nešto od ispraznog komada papira koji neće ništa riješiti oko goleme problematike migracija zbog ratova i klimatskih promjena, postao malo manje isprazan komad papira koji najvjerojatnije isto neće ništa riješiti. Wow, moraju se pisati izvješća. Pa sreća, suverenisti nas spašavaju od tog zla zvanog pisanje izvješća. S druge strane, ljudi koji uistinu krvavo rade s tim migrantima, a dobili su neki dan zabranu pristupa prihvatilištu tražitelja azila. A danas je stigla vijest da Centar za mirovne studije više neće moći provoditi svoje programe u prihvatilištima za tražitelja azila u Zagrebu i Kutini. MUP im je odbio produžiti sporazum o suradnji kojim podršku izbjeglicama pružaju već punih 15 godina. Sad, što sada? Ja sam i jučer bio u nekom kafiću i radio sa jednom obitelji. Zato jer nemamo
pristup Borinu. Ja mislim da mi nismo radili ništa loše, mi smo radili samo dobro. Jednostavno nije mi jasno zbog čega ne možemo nastaviti baviti se tim poslom. Osim podučavanja jezika, pomažemo im u pristupu institucijama, birokracije koja je kod nas prilično izražena, kod zdravstvenih problema. Da, ali Ministarstvo unutrašnjeg pendrečenja ima drugačiji stav. S obzirom da Centar za mirovne studije nema važeći sporazum o suradnji s Ministarstvom unutarnjih poslova, ministarstvo nije u mogućnosti omogućiti ulazak volontera CMS-a u prihvatilište za tražitelje azila. Kao razloge za nepotpisivanje ugovora MUP navodi da CMS sadržajno nudi iste ili slične aktivnosti koje se već provode i ostale udruge koje djeluju u prihvatilištu. Nadalje, prihvatilište se rekonstruira, pa više nema prostora za one koji djeluju u njemu kao prije. Kao dokaz da se ne radi o političkoj odluci s ciljem zastrašivanja, marginaliziranja i udaljavanja organizacije, u MUP-u ističu da tražiteljima azila ni na jedan način nije ograničen pristup Centru za mirovne studije, niti kontakt s volonterima bilo koje udruge. Da, tako da, ajmo lijepo migranti, ako neće brdo mujić, će mujo brdu. Pa prošetajte se malo od hotela Porin do prostora CMS-a. Šta, bude vas bar 37 baba što vire s prozora prijavilo policiji kako su vidjeli na ulici ilegalne migrante, pa ćete malo s policijom imati ugodnih razgovora. Mislim, ne bi vas trebali pretući usred bijela dana. To više rade u mraku ovih graničnih prijelaza, tako da, bez brige, sigurni ste. Od policije barem. Od nas ostalih, ne znam baš. Prostorije kao i kombi vozilo udruge Are You Serious, koja se nalazi u zagrebačkom naselju Središće, i šarene su tijekom noći grafitima s anti-imigrantskim porukama. Vanjski zidovi prostorija i kombi osvanuli su s natpisima s porukama "Imigranti nisu dobrodošli", a prešaran je naziv udruge. Udruga tvrdi da se nastavljaju pokušaj opstrukcije rada organizacija koje upozoravaju na MUP-ove nezakonite prakse. Incident za sad nisu prijavili policija, poslali su i poruku počiniteljima da svoj rad nastavljaju baš kao i do sada. Počelo je počelo. Malo je zakuhala atmosfera, šire se lažne vijesti, daju lažne statistike silovanja i ubojstava, šeraju se fotografije i videi koji prikazuju neke dijelove svijeta koji imaju svoje probleme, ali na njima nisu nikakve izbjeglice. Na trenutke me podsjeti kao na Zagreb početkom 90-ih. I tad se pričalo o srpskim snajperima, o nepoćudnim Srbima, a ljude se protjerivalo, neke čak i ubijalo. Srećom, sad bar neće biti zabune kao sa Srbima. Njih si nekako morao po prezimenu identificirati, možda po rodnom listu ili čemu već. Bilo je teško u svakom slučaju. S ovim izbjeglicama stvar je puno jednostavnija. Znaš ih odmah po boji kože. Tako da će pobornici nasilja imati olakšan posao u ispoljavanju svog nasilja. No kako reče Marks, povijest se uvijek ponavlja. Prvi put kao tragedija, a drugi put kao farsa. Danas živimo farsu, no što su onim vremenima kad je sve bilo tek tragedija? Ave i dobrodošli u večernje vijesti Konstantinopolis News Networka. Moje ime je Domus Pax, a ovo su najvažnije vijesti iz Istočno-Rimskog carstva. Nastavlja se kriza s migrantima na sjevernim granicama carstva. Ministar zdravstva Milanius Kujunius pohvalio se u Senatu kako je ove godine rekordno malo naših građana umrlo od kuge, svega 600 tisuća. Car Heraklije u službenom posjetu Vatikanu podsjetio papu tko je ovdje glavni. Sve je spremno za otvaranje olimpijskih igara i nastup Markusa Perkovikusa Arkuma. Ali prvo, dramatične vijesti sa sjevera carstva. Pretorijanska granična straža sukobila se s plemenom migranata koji pokušavaju bez ikakvih dokumenata ući u naše carstvo. Za sebe kažu da su Hrvati, da su tu došli na poziv cara Heraklija i da su spremni za istočno carstvo ubijati i klati avare, kao i silovati žene. No mnogi domaći liri na tim područjima strahuju da to neće stati na tome. Boje se da će im novopridošli Hrvati dizati hramove svojim bogovima Perunu i Črnbogu, te da se neće uklopiti u domaću kršćansku kulturu. Strahuju da će im Hrvati uzimati cijenjene poslove poput key account menadžera stajskog gnojiva i customer care executiva za odvoz trupala zaraženih kugom.
Za razliku od visokih i naročitih Ilira, nadirući Hrvati niski su s depasti i širokih bokova, što ih čini jako privlačnima suprotnom spolu kojem su dosadili visoki mršavci i mršavice. Je li riječ o dobronamjernim migrantima, prosudite sami iz priloženih slika Hrvata koji su mirno stajali satima dok su ih službeni slikari naše televizije slikali. Da, prošlost je dakle bila grozna i bolje da nas ne podsjeća na to da smo i sami od negdje došli na ove prostore. Bolje da se okrenemo budućnosti, možda nekakvom vijeću za budućnost. U manje od godinu dana vlada nam predstavlja još jedno inovacijsko vijeće. U državi koja je po ulaganjima u istraživanje i razvoj na samom europskom dnu. Dramatična razlika je u tome što ovo vijeće, za razliku od onog, u nazivu ima i riječ nacionalno. A u ovom će i umjesto državnih tajnika barem formalno sjediti ministri. Da, možemo pretpostaviti da je nakon jako puno mozganja u prvotnom inovacijskom vijeću došlo do ingeniozne i inovativne ideje o tome da trebaju pothitno novo inovacijsko vijeće, ali da u njemu sad sjede ministri, a ne državni tajnici. I zapljeskali su sami sebi ti državni tajnici na toj ideji. Siguran sam da će ovo ministarsko vijeće za inovacije ingeniozno zaključiti nakon jako, jako puno mozganja da ne treba čitavo vijeće, nego samo jedan čovjek za inovacije. Andrej Plenković, koji čim ga čujete, kako polagano priča, znate da pršti od ideja i od inovacija. Evo jedne njegove inovacije. Čulo se, neoporezivi dio za božićnice, regres i ostale nagrade i naknade radnicima povećava se s 2500 na 7500 kuna. De facto 13. plaća koja se može isplatiti u visini prosječne zagrebačke. Lijep poklon za Božić i građanima i poslodavcima i poticaj adventskoj potrošnji. Ček malo. 13. plaća je lijep poklon poslodavcima. Da, evo već svi poslodavci plaču od sreće i trče da isplate tu 13. plaću, samo da riješe ovih 12 ranije što nisu isplatile kasne, jer je poslodavac morao kupiti novi Mercedes, znaš, ono, krasan, fin, kožna sjedala, 370 konja od 0 do 100 za 5,5 sekundi. Dizel. I sav je tih taj dizel, ali ne tih kao kuja dok priča pizdarije o ženskim iskustvima s doktorima. Istražili smo i tih 401 prijavu i istražili smo ovo što je gospođa saborska zastupnica govorila u Saboru. Dakle, nama treba govor istine i nama trebaju argumenti. I onda smo to provjerili, sada imamo i nalaz inspekcije i nalaz povjerenstva koji je sastavljen od eksperata koji je analizirao nalaz inspekcije. U konkretnom slučaju u Splitu, u istinu kod gospođe saborske zastupnice nije bilo nikakvih propusta lege artis. I mislim da je nešto radila što je neprimjereno za saborskog zastupnika, govorila je neistinu. Dakle, rabila je riječnik i sada se onda ide prebacivati da je isto vakuum aspiracija i kiretaža. To je otprilike kad bi medicinski ja rekao isto je amputirati ili operirati nogu. Nije, to su različite stvari, to su bitno različite i zato potičemo sve, a poglavito ljude kad dođu u Sabor da govore jezikom istine, argumenata, a mi ćemo provjeriti sve, to je naša moralna, etička, liječnička i ljudska obveza. Vidiš kuja, kad pričaš tako tiho kao sad, onda zvuči kao dio neke zavjere. Naprimjer, zavjere vas liječnika koji jedni druge pokrivate. Kako je išla ta vaša inspekcija? Pregledali ste papire, da, i u papirima piše da šta, žena je dobila anesteziju i da je sve bilo okej. I doktori su isto rekli da je sve bilo okej. A zašto ste onda vezali ženu, a? Jer to možda ne piše u papirima, a? Znači, žena je lagala. Podijela je svoju intimu s javnošću jer laže, a vi koji niste ništa pokazali javnosti, već samo zaključke inspekcije, vi ste vjerodostojni. Da, to je kao s ovom presudom protiv Jutarnjeg lista koji treba platiti 50.000 kuna sucu kojeg je kritizirao Grmoja u intervjuu. Znači, kadija te tužio, drugi kadija ti sudi. Pa na kraju ti i presudi da isplatiš pare onom prvom kadiji koji usput budi rečeno sjedi u Državnom sudbenom vijeću kadija i odlučuje o sudbini kadije koji mu je upravo dosudio 50.000 kuna. E, ako to nije sukob interesa, onda ne znam što je.
Dobar posao u Finskoj za premijera i njegove ministre, s kojim su trebali ubiti dvije muhe, posjet finskim kolegama i samit Europske pučke stranke, ali omela su ih pitanja novinara o tome tko je platio put, država ili HDZ. Aha, znači, ovo što su oni odabrali je 130.000 kuna skuplja solucija na naš račun. Ali, zaboravljate ljudi da je vrijeme novac. Pa ako su ministri ovako putovavši uštedili puno vremena, znači da su uštedili puno novaca. Pa po toj logici ova 130.000 kuna skuplja solucija zapravo je jeftinija. Logika. Kužiš? Mislim, nemam ja pojma o tome, pa mi je možda malo ovo sve nejasno, ali evo recimo odvjetnici to rasturaju, tu logiku. Kad objašnjavaju kako Todorić zapravo nije bjegunac. Stupnost u postupku ne znači i bijeg, jer je on koristio svoja legalna pravna sredstva u Engleskoj, koja je članica Europske unije, i zavisno od ishoda tog postupka bi se prije ili kasnije vratio u Hrvatsku. E, a kako bi se to Prodanoviću on vratio u Hrvatsku, da je sud u Britaniji povjerovao vašoj argumentaciji da je ovo ovdje Sjeverna Koreja i da ga tu čeka politički namješten postupak? Ne bi se vratio nikad i još bi imao zaštitu britanske države koja bi mu jadnom još i politički azil dodijelila. Mislim, možda Todorić stvarno nema novaca pa uzima ovakve odvjetnike koje na televiziji razbuca netko tko je imao dva iz logike u srednjoj školi. 7,5 milijuna kuna, odnosno milijun eura, cijena je to slobode za Ivicu Todorića koju je postavilo izvan raspravno vijeće odlučujući o žalbama. Trenutno ga nema, zaista. Kako će ga skupiti, ne znam. Znači, to će biti određeni problem za njega, a i za obranu. I više od toga vam ja u stvari ne mogu sada reći. Kao prvo, za optužbu od milijardu izvučenih kuna, milijun eura je dosta mala svotica jamčevine. A kao drugo, kak sad nema milju eura? Ono baš nema? Ili kad bi imao, morao bi objasniti odakle mu, pa bi sam sebe inkriminirao. Pa jednostavnije reći da nema, nego da pokaže da ima ponešto od tih milijardu izvučenih kuna. A daj, Ivice, nemoj me j**at. Pa nemaš 4 milijuna, si varo 27 godina za lipu dvije na blagajnama. Masu novaca smo ti tako zaradili. Pa šta si napravio sa svim tim, a? Hej, j**u helikoptere i dvorce. A čekaj, možda u tome caka. Trebaju te pustiti doma da odeš. Jer svima nama se to sad u ovo doba događa. Kad vadimo zimske jakne iz stavana, iz ormara i onda posegnemo u džep i evo 50 kuna, ili kad Ivica posegne u svoj džep 2 milijuna eura. A to samo u jednom džepu. Jer, mislim, ako ga nećete pustiti, morat ćemo neku humanitarnu akciju održati. All we are saying, give Ivica some money. Svatko od nas bio u situaciji kada mu je teško. Danas je teško Ivici Todoriću. Sud traži milijon eura od njega kako bi ga pustili da se brani sa slobode. On, nažalost, ima samo milijon kuna. Svatko od nas zna kako je to kad imaš milijon kuna, a baš ti treba milijon eura. Proklete razlike u tečajevima. Nazovite broj s ekrana i pomozimo Ivici. On je uvijek tu bio kad je trebalo izrabljivati radnice u Konzumu. Tu je bio i kad je trebalo uništavati dobavljače. Bio je tu kad je trebalo ne plaćati poreze i najam državnog zemljišta. A ne zaboravimo da je bio tu i da bi svojom gospodarskom snagom ucijenio većinu medija u Hrvatskoj te usput kupovao političare. Nazovite broj s ekrana ako u vašem srcu ima mjesta za malog čovjeka s velikim dvorcem na brdu kojem je sada teško. Mi smo gotovi. Gdje je moja droga koju si mi obećao, Velimire? Dajte, ljudi, od srca. Osjetite taj priziv savjesti. Slučaj iz Zagrebačke ljekarne u kojoj je ljekarnica odbila dati kontracepciju djevojci koja je za to imala ginekološki recept ponovno je aktualizirao pitanje priziva savjesti. No to nije neviđan slučaj. 2013. ljekarnica iz Dugog Rata odbila izdati anti-baby pilule jer joj to brani katolička vjera. A ministar zdravstva i kodeks ljekarničke etike kažu, farmaceuti na to imaju pravo, ali to ne smije osjetiti pacijent. Da, logičan slijed. Prvo, ginekolog ne može raditi pobačaj zbog priziva savjesti, pa ljekarnica ne može prodati kontracepcijske pilule zbog priziva savjesti.
No to je do sada sve bilo maltretiranje žena. Sad ćemo na red doći mi muškarci. Hoćemo kupiti kondome. E, ne može. Blagajnica ima priziv savjesti. Hoćemo napraviti vazektomiju. E, ne može. Urolog ima priziv savjesti. Hoćemo masturbirati na pornić. E, ne može. Pornoglumica ima priziv savjesti. Svi imaju priziv savjesti. Osim onih koji ga nemaju zbog za dom spremni pozdrava. Stevo Culej danas je ponovno izazvao incident u Hrvatskom saboru. Na izložbu fotografija posvećenu vukovarskoj tragediji koju je organizirao, donio je i sliku koja prikazuje na Ovčari ubijenog branitelja Jean-Michela Nicoliera, ali s Kosovom oznakom i ustaškim pozdravom. A, što Plenkiša veli na ovo? Da niste se odredili za dom spremni, imali mjesto? Odredili, sve smo se mi to odredili. Ako je ovo izložba koja se bavi onim što se zbilo 91. Znate i sami da je, mislim da to vjerojatno mislite na Jean-Michela Nicoliera. Da, apsolutno. Pa prema tome to je bila jedna činjenica iz vremena iz 91. Činjenica? Da, činjenica je da taj Francuz nije imao Kosovu oznaku na svim fotografijama koje sam na Google uspio iskopati. Umjetnik je bio slobodan nacrtati vodu toranj, Eiffelov toranj, ali grb s fašističkim pozdravom ipak malo previše umjetničke slobode, zar ne? Mislim da fašistički pozdrav nije bio tako blizu Eiffelovog tornja još od ove fotke. Inače, nedaleko od tog tornja se proslavilo 100 godina od kraja Prvog svjetskog rata. A kod nas izuzev Kolindin i Leopard štikli, to nekako ostalo nezapaženo i neprokomentirano. Tako da evo, budem ja... Evo, samo jednu rečenicu o tome rekao. 1918. smo pokušali sa Srbima ostvariti stoljetni hrvatski san o slavenskoj državi, no srpska monarhija je htjela dominirati svima u toj državi, što se onda nije svidjelo tim svim ostalima, osobito Hrvatima, pa smo se bunili, pa smo dobili Batina, pa smo se još bunili, pa su ubili Radića, pa smo se još bunili, pa su nam dali Banovinu Hrvatsku. Ali su došle Švabe i Italijane i dovele Ustaše u miraz, pa smo se onda s Ustašama na čelu osvetili Srbima iz Hrvatske, iako s tim Srbima nismo imali problema u Kraljevini, jer čak je Radić s njima bio u koaliciji, jer su jednima i drugima bili problem oni u Beogradu, a te Srbe nismo ubijali, kod njih smo usred klanja Srba u Jasenovcu imali svoju ambasadu, sve dok to klanje nije do i Srbima, i Hrvatima, i Slovencima, i svima ostalima, pa smo zajedno otjerali okupatore i pobili izdajice, složivši savršenu novu državu u kojoj su i Hrvati i Srbi vjerovali da je baš njima najgore u toj državi, jer Hrvatima se ne sviđa da se iz Beograda sve upravlja, a Srbima se ne sviđa da im Hrvat u Beogradu sve upravlja, pa smo živjeli tako sretni u svojoj frustriranosti ili frustrirani svojom sretnošću s takvom državom, koju smo onda kad je taj Hrvat na radu u Beogradu konačno umro, ali ne mir zjebali, nego ratno. Jer, brate, to što nam je zajedničko, to što ne volimo tu Jugoslaviju, nije razlog da se ne posvađamo i ne pobijemo oko toga, da se slažemo da ovako zajedno više ne ide, pa smo se opet klali i ubijali. I sad smo svaki u svojoj državi toliko sretni kao nikad u povijesti. Samo ne daj Bože da netko negdje slučajno pročita ili vidi nekakav snimak gdje se vidi da smo možda nekad bili sretni zajedno, jer to je sve samo prokleta laž zbog koje sad bježe djeca i iz Srbije i Hrvatske da bi se zagrlila u tuđini i zaplakala zbog iste emigrantske tuge, jer tamo to smiju, kad već u Vukovaru ne smiju, gdje su i dalje u školi razdvojeni 23 godine nakon rata, a norveška škola koja ih je pokušala spojiti, srećom je propala, jer ne dao Bog da se prestanemo mrziti i odustanemo od svojih sanjarenja o velikoj Srbiji i Hrvatskoj. I lažu svi oni koji kažu da ljudi koji sanjaju velike Srbije i Hrvatske samo kompenziraju za svoje malene penis. Doviđenja.